Evo, lijepi pozdrav, dobar dan. Dakle, naš premijer, gospodin Plenković, jako voli detektirati što su teme i što su ne teme. Ali nešto što zasigurno treba biti tema i od čega nitko od nas ne treba bježati, a to je činjenica da ćemo ove godine prema svim najavama imati 180 tisuća stranih radnika koji će raditi u Hrvatsku. Hrvatskoj. Kad to stavite u kontekst postojećih broja zaposlenih, dakle prema zadnjim podacima imamo nešto više od 1.500.000 zaposlenih i u ovom trenutku 10% radne snage u Hrvatskoj čine strani radnici. Za očekivati je da taj postotak recimo bude negdje do 12%. I umjesto da zaista tome i toj problematici pristupimo na odgovarajući način, Vlada čvrsto žmiri. Ja sam apsolutno sigurna da je premijer Plenković kralj populizma. Kralj toga da nameće ono što njega zanima, kralj toga da se reformom proglasi nešto što nije reforma. Kad uđete u strategiju razvoja Republike Hrvatske, koja je donešena do 2030. godine, problematika da će recimo 12% radne snage u Hrvatskoj činiti strani radnici nije spomenuta niti jednom jedinom rečenicom, niti jednom jedinom riječju. Država bi već u ovom trenutku trebala napraviti određene strategije koje govore o imigracijskim politikama, koje govore o tome da bi se strani radnici, 40% njih je iz dalekih zemalja, dakle uglavnom Nepala, Indije, Filipina, trebali na odgovarajući način integrirati u društvo. Neke druge zemlje i neki drugi gradovi i članice Europske unije koje su starije od nas u smislu članstva u Europskoj uniji su se s tim problemom susretali na različiti način to rješavali. Ali to je problem koji je ovdje. Dakle, svi analitičari, svi stručnjaci u političkom pogledu kažu da bi jedna od tema za sljedeće izbore zaista trebala biti uopće politika odnosa prema strani o radnoj snazi. Ono što sam apsolutno sigurna, a to je da moramo tu politiku imati, da moramo imati politiku integracije u društvo, da nam treba biti interes i da vidimo da to ne prepustimo stihiji. U ovom trenutku negdje oko 400 različitih agencija u Hrvatskoj zapravo dovodi i brine se na različite načine o stranim radnicima. Mi nemamo politiku tko nam to treba doći, koju tu radnu snagu hoćemo. Nemamo politike koliko trebamo visoko obrazovanih. Dakle, to ništa nemamo, mi to prepuštamo poslodavcima. Ono što već sad se vrlo javno govori o tome da neke od tih agencija ljudi, dakle strana radna snaga dođe tu i samo je tu na proputovanju kroz Hrvatsku i ona ide u neke druge zemlje članice Europske unije. Ono što zaista je problem o kojem se treba suočiti, problem kojeg treba početi rješavati i sad je uvijek pitanje kako. Što mi kao saborski zastupnici možemo napraviti? Pred više od mjesec dana sam na odboru, čija sam potpredsjednica, to je Odbor za gospodarstvo, tražila da se napravi tematska sjednica, zajednička Odbora za gospodarstvo i Odbora za socijalnu politiku, da se pozovu stručnjaci iz različitih, dakle iz Hrvatske gospodarske komore, iz ministarstva, čak da se pozovu i neke tvrtke koje imaju iskustva sa stranom radnom snagom i dobrih i loših. Mjesec dana nema odgovora, nema ničeg, tako da ću nakon ovih praznika koji jesu, dakle, znate da idući tjedan je tijelovo, pa onda će Sabor malo drugačije raditi i će skupiti potpise da se organizira tematska sjednica. Dakle, to ono što mi, ko saborski zastupnici, obaveza nam je da u javnom prostoru o tome govorimo, obaveza je da kroz saborski odbor, ako već nije tema na plenarnoj sjednici, o tome raspravljamo, ali ona obaveza koja je vladajući, kojih je izvršnoj vlasti, je da sad radimo politike, dakle politike useljavanja, koju radnu snagu trebamo, da se to ne prepušta poslodavcima, da stavimo neke okvire, da složimo okvire za njihovu integraciju, jer je to činjenica. Dakle, ovo što vam ja govorim, nisam vam rekla ništa novo. Kad ste dolazili ovdje, možete vidjeti na gradilištima koje su tu u blizini,
Ja sam jučer, kad sam dolazila u Sabor, je vani bilo 10 građevinskih radnika, od tih 10 građevinskih radnika svi su bili stranci. A ono što imamo prilike čuti je još sljedeća stvar. Dakle, nama turizam čini 20% BDP-a. Nama turizam već ove godine će ovisiti o stranoj radnoj snazi. Dakle, o tome se treba voditi računa država, ne može se to prepustiti stihiji, ne može se to prepustiti samo poslodavcima, a naš premijer Plenković čvrsto žmiri na tom problemu, on reformu proglašava sve nešto što je i što nije reforma, ali da napravi iskorak i da imamo jasnu imigracijsku politiku, mislim da ta ideja ne stanuje u Banskim dvorima. Hvala lijepo.